Dakle, sve ovo što kažete je, kad je u pitanju postupanja policije, je, što se tiče policijskog sustava, sastavni dio izvješća koje je policija dostavila državnom odvjetništvu. Dakle, državno odvjetništvo, odnosno u ovom slučaju sud, su zapravo adrese koje se sada bave ovim pitanjem. A što se tiče ministarstva i mene osobno kao ministra, ja sam već par dana nakon tog događaja, nakon što sam dobio one informacije koje sam mogao dobiti, a o tome smo razgovarali i ministar Mikulec i ja, inicirao jedan dijalog između policije, između nogometnog saveza, klubova i navijača. Ja sam prilično uvjeren da je svima u interesu da se nađe jedno rješenje u kojem će navijači i dalje biti navijači, ali ne može me nitko uvjeriti da velika većina ljudi zapravo ide na nogometne utakmice da bi uživali u nogometu. A što se tiče pojedinaca koji se ponašaju na način koji nije doličan ili je protivan pravnim propisima, za to će se uvijek morati, a i naći će se rješenje. Dakle, mi, pretpostavljam da ste primijetili da sam ja prekuće bio i na razgovoru sa predsjednikom Lepe, gdje sam također želio dobiti osjećaj o tome kojim putem Europa, kojim putem razmišljanja ide i Europska federacija, s obzirom da u zadnjih tjedana i mjeseci smo mogli svjedočiti nizu nemilih scena na stadionima diljem Europe. Evo i Roman me informirao o jednoj takvoj situaciji koja je bila nedavno na utakmici između dva ključna najvažnija kluba u Slovačkoj. Snimke su, one koje su izašle vani su vani, što se tiče ostali snimak, one su sad dio dokaznog postupka. Dakle, na sudu jedna strana sa svim podacima koje može i dokazima koje prikuplja brani svoju poziciju drugim. Dakle, s jedne strane imate tužitelje, državno odvjetništvo koje koristi sve ono što je policija prikupila i s druge strane osobe koje će se braniti. Ono što je također bitno i što mogu reći prema svojim saznanjima, to kriminalističko istraživanje nije završeno. Dakle, još uvijek se provode izvidi i još uvijek policija radi. Taj tekst, i tu se netko je postavio pitanje da sam došao u Split i da nisam obavijestio. Dakle, to je bio, ne, ja jesam bio u Splitu, imali smo sastanak i imali smo sastanak, dakle, i sa ravnateljstvom policije, bili su iz zagrebačke policije, ali razlog zašto smo bili u Splitu je taj da je tu za dva dana bila sljedeća nogometna utakmica i zbog toga nisam htio vodstvo policijske uprave Splitsko-dalmatinske pozivati u Zagreb, jer praktički bi izgubili cijeli dan u vrijeme i u danima kad su se pripremali za organizaciju utakmice koja je bila.